Nema sumnje kako su kvalitetne fotografije i video snimka uspomena koju mladenci s osmijehom i ponosom često gledaju. Zbog svega navedenog, ne čudi veliki broj zainteresiranih posjetitelja sajma Wedding Expo na izložbenom prostoru tvrtke Pro Studio Digital. Kada govorimo o rasvjeti, zvuku i videu, ova je tvrtka tijekom godina poslovanja postala sinonim za profesionalnost te uslugu na najvišoj razini, što dokazuje i sudjelovanje na brojnim svadbenim svečanostima diljem Lijepe naše. Video snimke kao svjedočanstva najvažnijeg dana života mladenaca, fotografije od kojih zastaje dah, spektakularno uređenje interijera rasvjetom, sve su to iznimno važni segmenti u kreiranju svadbene priče za pamćenje i savršenog vjenčanja. Uz stečeno iskustvo i nepresušan izvor ideja, ne čudi činjenica kako su ovi kreativci svoju ponudu odlučili proširiti, te prošle godine osnovali Centar vjenčanja Raguž. Organizacija svadbene svečanosti na privatnom imanju, izrada pozivnica i zahvalnica, odabir vjenčanice, odijela, torte, kolača i cvijeća, fotografiranje, snimanje i rasvjeta, limuzina. Mladenci samo trebaju poželjeti i ovi će vizualni umjetnici svojim znanjem, entuzijazmom i idejama njihove želje pretvoriti u stvarnost. Zaključimo, tradicija poslovanja na najvišoj razini te kreativnost koja ne poznaje granice garancija su svadbene svečanosti koje će se pamtiti. Tvrtke Pro Studio Digital i Centar vjenčanja Raguž na sajmu Wedding Expo ispričale su svoju jedinstvenu priču i ponovno oduševile brojne mladence.